Mjesec nam krasi nebo s prosječne udaljenosti od 384,5 tisuća km. Njegov srednji promjer je 3647 km. I ovako izgleda na nebu za vedre noći. Obzirom na to koliko nam je ovaj pogled poznat, možda nema boljeg načina kojim bi doživjeli dimenzije drugih planeta sunčevog sustava, nego kada bi ih postavili na mjesto mjeseca. Samo nakratko naravno, jer bi u suprotnom posljedice mogle biti kobne. Krenimo s Merkurom, planetom koji je inače najbliži Suncu. Površina Merkura nalik je mjesečevoj, pa nam vizura ostaje slična. Njegov promjer je 4879 km, što ga čini samo malo većim na našem nebu od mjeseca. Venera nam pak pruža sasvim drugačiji pogled. Njezina sjajna atmosfera odražava znatno više svjetlosti od mjesečevog i Merkurovog regolita, a promjer od 12.100 km čini ju i zamjetno većom pojavom na nebu. Preslikamo li nakratko Zemlju, dobivamo ovaj živopisan pogled. Promjer Zemlje od 12.742 km samo je malo veći od promjera Venere, pa je i njezina veličina na našem nebu gotovo nepromijenjena. Crvenkasti Mars, naš vječito zanimljiv susjed, promjera je 6.779 km, gotovo dvostruko manji od Zemljinog. Zato je idući planet po redu pravi div. Jupiter, kralj planeta. Plinoviti div promjera 139.820 km. Na ovoj udaljenosti Zemlja bi mu bila bliža od Ije, inače najbližeg mu od galilejanskih mjeseca, a astronomi bi brojne oluje na velikom planetu bez problema mogli pratiti već golim okom. Saturn, gospodar prstenova, s promjerom od 116.460 km, nešto je manji od Jupitera. Međutim, promjer s prstenovima raste na 270.000 km, što ga čini najspektakularnijom pojavom među planetima sunčevog sustava. Slijedi ledeni div, Uran, plavičasta difuzna kuglica, promjera 50.724 km. Neptun, još jedan plavičasti ledeni div, s promjerom od 49.244 km, pruža sličan pogled. Priču zaokružujemo pogledom na Pluton, nekadašnji planet koji je danas poznat kao patuljasti planet. Njegov je promjer 2376 km. Iako je znatno manji od mjeseca, njegova ledena površina odražava mnogo više svjetlosti, pa bi na našem nebu izgledao sjajnije. A taj pogled bio bi još sjajniji da mu pridružimo i njegov upola manji mjesec, Haron. I za kraj, svi planeti sunčevog sustava stali bi između Zemlje i mjeseca. Naravno, po pitanju astrodinamike, ovo baš nikako ne bi funkcioniralo.